Dragi slušatelji Radio Postaje Mir Međugorje, hvaljen Isus i Marija, lijep vam pozdrav i ovog puta na početku našeg radijskog druženja u našoj emisiji Agape. Za ovu emisiju iz Tomislavgrada su nam stigla trojica mušketira, tako ću reći, jedan fratar i dvojica članova trećeg Franjevačkog reda OFS-a. S nama je ovdje fra Mate Tadić koji je na službi u Franjevačkom samostanu u Tomislavgradu. Ovdje su i dvojica Franjevačke braće, Jozo Ćavar i Vinko Vjekoslav Bagarić. Hvaljen Isus i Marija. Vas da budi. Lijepo je da ste s nama. Vjerojatno će kasnije mnogi prepoznati jednoga Jozu. Dragi slušatelji, onda kada imamo otvorene telefonske linije, onda se iz Tomislavgrada javi jedan blagi glas sa lijepim observacijama, lijepim komentarima i kaže ovdje Jozo iz Tomislavgrada. Evo, taj Jozo je upravo sada ovdje sa svojim smješkom u našem studiju. Razgovarat ćemo na početku ovog korizmenog vremena o tome kako uistinu danas s radošću, s ljubavlju slijediti ono što je Isus Krist činio. Fra Mate Tadić, mlad fratar, ja ću reći moj školski kolega iz novicijatskih dana, onda studentskih dana, Fra Mate, mlada misa bijaše 2000. godine. Da. Kako ste se uopće odlučili biti fratar? Pa evo, još od konca osnovne škole ja sam na neki način osjetio zov, poziv koji nisam odmah, koji nisam odbio, nego sam gajio i kroz molitvu, razmišljanje i završio sam srednju elektrotehničku školu u Tomislavgradu i onda sam pošao postelaturu, novicijat, bogosloviju i tako. Da, i recite mi kako je to bilo kasnije, vi ste u postelaturi zapravo tek tada upoznavali izbližega franjevački život. Kakve su bile tada vaše uspomene? Pa dobro, ja sam već od negdje 89. uključio se u Duvanjski pjevački zbor, pa kroz naša ognjišta pobliže sam poznavao fratre, njihov način života, tako da me to na neki način privlačilo. Da. Mlada misa je bila u Tomislavgradu, inače ste vi rodom s jednog mjesta koje je blizu Tomislavgrada, Kolo se zove. Da, zašto? Najveće naselje. Aha. U Duvanjskoj. Zašto reči. Kolo, je li to neki točak? Šta je to Kolo? Pa moguće po hrvatskoj riječi. Da. Kolut, kolo. Da, kolo. Mm-hmm. I po igri kola. Mm-hmm. Moguće igri, i to, da. Po igri kola, da. Da, vjerojatno je jer to. Jer ima na nekim stećcima baš prikaz igre kola. E, onda je to. Staro hrvatskog plesa kola. Dobro, i mlada misa, što je onako vama tada bilo u srcu kad ste imali mladu misu, osim onoga vašega kesla i biblijskoga, što je bio vaš naslov? Pa za mladu misu bilo je geslo iz psalma 37. Prepusti gospodinu putove svoje, u njega se uzda i on će sve voditi. Evo. Možda se to i odrazilo i da, na ono što je kasnije bilo. Da. Mi ćemo reći našim slušateljima da ste vi ovdje sa poteškoćama ušli naš studio, da ljudi znaju da vi zapravo se nosite sa jednom teškoćom nakon ozbiljne bolesti, ali da niste stali, da niste se zaustavili. Kako je to, Fra Mate, bilo? Kad ste vi zapravo imali susret s tom bolešću koja je zbilja bila opaka? Sjećamo se i mi ovdje na radiju, tada smo molili za vaše ozdravljenje i mnoge su pretpostavke bile da nećete preživjeti. Pa da, evo, 2003. točno se sjećam 28. lipnja, jer tad sam baš na uočnicu Svetog Petra i Pavla bio, trebao sam gostovati i predvoditi misno slavlje u Sovićima, Sovićkoj župi, međutim, upravo na večer sam osjetio jaku nemoć, malaksalost i temperaturu i evo, od tada je sve počelo.
Da, i što je bilo? Kako je to? Iz početka su mnogi mislili to obična kao gripa, prehlada, teška. Pa mislili su da je upala pluća. Tad sam bio u župi Posušje i dakle oni su mislili evo, da je upala pluća u Posuškom domu zdravlja. I međutim onda su me prebacili u Mostarsku bolnicu na takozvano zarazno kod doktora Ive Curića. I tu sam isto jedno vrijeme bio i nisu mogli ustanoviti pravu dijagnozu i onda sam upućen u Zagreb, najprije na zarazno isto Fran Mihaljevićeva bolnica, a potom prebačen u KBC u Dubrava. I tada slijedi zbilja teška borba do ozdravljenja, bar u nekom obliku. Pa evo, mogu reći da mi je u tom vremenu najteže je bila temperatura koja se dizala negdje i do 41 stupanj. Dakle, pregrijavanje pa hlađenje. To je nešto najgore, mogu reći. Onda su izolirali tri vrste bakterija i ustanovljena je konačno ta dijagnoza. Dakle, u srpnju poznati kardiokirurg Željko Sutlić u Novoj bolnici u Dubravu je obavio operaciju zaliska valvule, stavio umjetnu i dakle tad je temperatura prestala. Međutim, onda su nastale komplikacije. Nastala je, pojavio se najprije moždani udar. Pa onda sepsa, zatrovanje krvi. Pa, dakle, tada sam upao tu induciranu komu, besvjesno stanje, da, jer sam morao strogo mirovati. Dakle, onda endokarditis, mengitis, pa sve ukupno neki 5 operacija. Pa. I tako, dakle, u komi mjesec i pol. Na, koliko se sjećam, na rehabilitacijskom odjelu negdje 3,5 mjeseca, pa kasnije nastavak na toplicama, u Krapinskim toplicama. Pa eto, negdje sam se vratio Posušje u studenu. Dakle, gotovo pola godine je ta bila borba duga. Pa bila je. Da. Bila je i neizvjesna, jako neizvjesna. Bio sam otpisan i... Da, sjećate li se vi evo, sigurno neke detalje, možda se možete prisjetiti bez obzira što ste imali moždani udar i sve te temperature i toliko operacija, toliko analiza, pregleda, sav taj košmar oko vas u bolnici. Kako se onako vi osjećali kao mlad fratar, dakle tek ste svećenik 2 godine pune i najedanput sve je stalo? Pa eto, u 31. godini možda reći. Baš ko... Rosa u podne. Kako sam se osjećao? Nekako je bilo različita razdoblja. Nekad u svjesnom stanju, nekad u polu svjesnom, nekad u bunilu, nekad... Je li bilo onoga nekog straha? Evo, gotovo je. Pa pitao sam se zašto, Bože moj, zašto si me ostavio, bilo je i toga, jer... Ljudski je to, da. Pa ljudski je, naravno, jer ne znaš kakav će ishod biti, što će biti, neizvjesno, i visiš o koncu. Pomolio sam ja, Bože, evo, ako ti ja trebam, ti ćeš se i pobrinuti za moje ozdravljenje, sigurno. A ako nisam potreban, onda pronađi nekoga drugog pa ga osposobljavaj. Kad ste vi bili svjesni, framate, da ćete na neki način osjećati posljedice te bolesti, te poteškoće kasnije u životu, evo i teži hod i kretanje, je li vam možda tada bilo teže nego sama bolest? Suočiti se s tom istinom, ništa nije ono kao što sam mogao prije raditi, ni hodati, ni. Pa u samom tijeku boravka na intenzivnoj njezi, na rehabilitacijskom odjelu, pa kasnije u Krapini, dakle, mišići antropiraju i ne možeš više hoda kao što si prije hodao, nimaš više snage. I ja sam imao i dekubitus. I to čak?
Dakle, rekli su mi liječnici, sam vas je Bog spasio, liječnici i zdrav način života. I jedan mi je baš liječnik u KBC Dubrava rekao kako me jednom zgodom na simpoziju u Salzburgu spomenuo kao medicinski fenomen. Ali eto, Bog je imao druge planove i ja sam još među živima. E sad smijem li ja pitati, jeste li možda kasnije ikada kazali framate, pa možda bi bolje bilo da vas je uzeo Gospodin k sebi nego da ste ostali s tim poteškoćama. Dođe i ta nekada sumnja, pitanje. Pa mogu reći da sam ja negdje u dubini duše predosjećao da ja neću tako brzo otići i tako naglo završiti. Nego uvijek je bila ta nada, bit će bolje. I u najtežim trenucima imao sam tu nadu i u određenom smislu predosjećaj. Dolazilo i prolazilo je različiti problemi, popratni posljedice i ali ja sam uvijek imao neku nadu. Da, nada umire posljednja. Evo, on ćemo pitati... Ali naravno u tim, dakle, različitim situacijama dođe nekada i... Čovjek, dakle, kad više nije u mogućnosti na isti način, nije više u snazi, ono je kao prije, ne može, dakle... Da, teško je tu istinu prihvatiti. Pa, dobro... Dakle, ni ja, ni nitko od nas sigurno ne može automatski prihvatiti to svoje novo stanje. Nego to je određeni proces. Dakle, malo pomalo u početku čovjek se pita, pa i ja sam se pitao zašto. A onda malo pomalo sam to novo stanje prihvaćao. I s tim nastao živjeti, raditi koliko sam... Mogao stigao i... Da, evo do sada već 16. godina. Pitaćemo ovdje Jozu i Vinka. Jozo, što vi možete reći o Framati, s njim se i družite zajedno i molite zajedno i putujete često. Evo Jozo, vaše nekoliko riječi. Evo, čuli smo kako je Framate prošao te teške kušnje, bolesti, ali ipak nada ostaje. Pa to je jako zanimljivo kod našega Framate. Mi ne samo da smo ja i on prijatelji, mi smo malo i rođaci. Ja i mati imamo tako lijep odnos. Ja nikada nisam kad bi ja i mate išli negdje, kad bi razgovarali, kad bi se Bogu molili. Mate uvijek bio optimistički raspoložen i on nikad nije kukao na svoju bolest. Sad možda ja i ne znam kako se on osjeća kad je sam, ali... U druženju sa mnom, sa Vijekom, sa drugim ljudima, on nikad nije kukao na svoju tu bolest ili životne nedaće. Dakle, vi osjećate prihvatio i idem dalje, nećemo sad živjeti ja, prošlost. On se bori, on se bori, on se nada, bit će dobro i on toliko lijepih stvari je kroz tu svoju bolest i napisao knjiga... Onda je on vodio kod nas u Tomislavgradu meditativno molitvenu zajednicu. Mi smo uživali, rećemo, nas desetak je dolazilo na godinama na te susrete naše zajednice. Na misni čitači. Da, i misni čitači. To. I misni čitači. Prekrasna stvar se događala u zajedništu sa Framatom. Eto, Bog se, evo, Vijeko, Vinko, da. Što nam imam reći. Pa evo, ako ja mogu još dodati... Framate je začetnik hagioterapije u Tomislavgradu, skupa sa suradnicima Marijom, Veronikom, Brankom Širićem, Slobodanom Milasom. To su ljudi koji su nas pokrenuli, uveli nas u formaciju koja je trajala otprilike 2 godine. Framate je uvijek bio tu, nije nikad izostao sa sastanka i on je bio taj poticatelj koji nas hrabri. Ja mogu za sebe reći, ja sam u ratu bio u specifičnim situacijama, izišao sam dosta izranjen i onda gledajući njega i njegovu borbu, pa rekao sam, vidiš čovječe, moraš, može se. Kasnije upoznaj profesora Ivanić, evo pozdravam sve članove zajednice, molitva riječ. I onda Ivanić kaže, ja mogu, ja hoću, ja vjerujem, sve će biti dobro. I tako nekako se otvorilo da me naučio, ja sam bio prije neki...
tradicionalni plašljivi kršćanin, išao u crkvu, ne znam ni zašto sam išao da odem i nismo više ni roditelji gonili, nego jednostavno nisam znao što idem u crkvu i mogu reći, evo sad svjedočim, nisam se godinama pričešćivao jer u mladosti jedan svećenik me malo sablaznio. Ja sam od tada i kasnije ja kad sam nakon dugo godina razmislio, pa nije on mene sablaznio sam ja njega u biti, znate. Da. I tako to kreće moje obraćenje, susrećem doktora Pervana Tomislava. Bio sam kao vojnik, išao u Popovo polje, niko neće da mi stane 2 sata, ja s puškom stojim, stade čovjek, ja ušao, hvaljen Isus Marija, ja kažem, vi ste Tomislav Pervan, kaže on, nisam. I tako onda kaže on meni, aj nemoj večeras otići na teren, ja imam svetu misu. I ja sam ostao i tad je se film počeo odmotavati nabolje za mene. Bogu hvala. Evo, Framate, ovdje držimo, ovdje u studiju imamo veliku knjigu, 500 stranica i više, propovjeda i riječ uporan budi. Na neki način, ovo kao da je vaš naslov uporan biti. Kome danas, evo, zašto ste vi pisali ovu knjigu propovjedi, kad neki kažu kome danas propovjedati, kome govoriti? Pa evo, na propovjedanje Božje riječi, na svjedočenje, već nas Sveti Pavao poziva kad piše, ako propovjedam radosnu vijest, to mi ne daje pravo na slavu, jer sam na to pozvan. I ja o meni, ako ne propovjedam radosnu vijest, u prvoj poslanci Korinčanima, a potom svoga učenika Timoteja, Pavao ohrabruje, propovjeda riječ uporan budi, bilo zgodno ili nezgodno. Riječi propovjedi svećenik najprije upućuje samom sebi i zajednici vjernika u ime koje predsjeda slavljima. I to je ponajprije treba biti primjerom vlastitoga života, ali je dužan po poslanju na navještanje radosne vijesti evanđelja, njenog tumačenja i posadašnjenja u duhu vremena u kojem se nalazimo. Svaku izrečenu propovijed koju sam godinama brižno pripremao, evanđelje kršćanima nije nešto usputno, nego treba biti središte života. I zato sam ja nastojao da ne govorim tek iz neke domaće pameti i što bi me u tom trenutku palo na um, što bi bilo neozbiljno i djetinasto, nego sam se redovito pripremao. Osobno su me neki propovjednici oduševljavali, ali ništa od toga nisu zapisivali. Ako se jednom nešto izreče, neki čuju, dok drugi možda prečuju, a mnogi ne budu nazočni. Rijetko na upit vjernica što su zapamtili od nagovora i propovjedi, nemali broj ih se ne zapamti gotovo ništa, nego samo kažu lijepo nam je bilo. Ova knjiga koja je ovdje sad, to je prva knjiga propovijedi, a bit će ih, nadam se, još, što sam spremao 2000. godine, ponajprije da se izrečenim i poslije mogu koristiti i svećenici i vjernici, u prvom redu za upoznavanje s Božjom riječju i stalni rast u kršćanskoj duhovnosti. To mi je na prvom mjestu bio cilj. Da, i lijepo je da to postoji i sigurno će se mnogi poslužiti ovom knjigom Ciklus i ovo C, dakle još će biti A i B, hvala dragom Bogu. Ali Framate, evo, započeli smo ovo korizmeno sveto vrijeme. I nekako nas uvijek čitanja vode u pustinju gdje Isus provodi 40 dana u kušnji, u postu, u iskušenju od Sotone. Evo, kakva je ta bila Isusova kušnja, te tri dimenzije Isusove kušnje? Pa znamo na početku svakog korizmenog 40-dnevnog vremena, kod prve nedjelje uvijek iznova vraćamo se Isusovom boravku u pustinji, koja je priprava na početku njegova poslanja, navještanja radosne vijesti evanđelja. Isus se nakon krštenja našao u pustinji, gdje se postom i molitvom pripremao za svoje propovjedanje i javno djelovanje.
Pustinja, znamo, nimalo nije ugodno mjesto, nego je prepuno opasnosti, nikakve sigurnosti, bez vode, hrane, bez zaklona, a prijeti i neugodne životinje. Ipak najveća mu opasnost prijestila od Satone, koji ga je došao kušati, jer ga je htio nagovoriti da odustane od puta kojim je pošao. Težak je to put i križ slave, a đavao mu predlaže lakše putove i da odustane od prvotnoga. Gospodin nas poučava kako se trebamo nositi s napasnikom i lošim nagnućima koji su svima nama. Bog dopušta da budemo izloženi napastima, da bismo iz njih izišli jači i postojaniji. Vidimo iz triju kušnji kako se ona nastupa lukavo i vješto, koristeći se s tim ciljem i biblijskim riječima, jer svoje laži omata poluistinama i dobrim nakanama. Isus se na svoje javno djelovanje priprema molitvom i postom. Kako nam je poznato, tri su Kristove kušnje kojima je u životu i svatko od nas izložen. To je kušnja bogatstvom, vlašću i slavom. Znamo, prva kušnja, kad Satona govori, ako si sin Boži, reci ovom kamenju da postane kruhom, na što Isus odgovara da ne živi čovjek samo kruh. Za nas to znači, naš pogled ne smije biti prikovan samo za ovozemaljske probitke, da zbog posla nemamo vremena za Boga, molitvu, svetu misu, za bližnje, roditelje. Druga kušnja, tebi ću dati svu vlast i slavu njihovu, jer meni je dana i komu ja hoću, dajem je. Ako se pokloniš predamnom, sve je tvoje. Isus odgovara, klanjaj se gospodinu svojemu i njemu jedinom služi. A za nas to znači vlast i želja za isticanjem, velika su čovjekova napast. Satona nudi vlast nad svime, nad onim što mu stvari već pripada, Kristu što pripada. Ništa nam onoliko ne bi trebalo biti važno, ni bogatstvo, ni čast, ni vlast, ni ljepota, ni zdravlje, ni uspjeh, ni slava, da Boga potisnemo iz svojega života. I treća kušnja, ako se sin Boži baci se odavle dolje, ta pisano je, anđelima će svojim zapovjediti za tebe da te čuvaju i na rukama će te nositi da se gdje nogom ne spotaš ne šokamen. Isus odgovara, rečeno je, ne iskušavaj gospodina Boga svojega. A što se tiče nas, to je poziv na čudo i spektakl, što na prvi pogled izgleda nevino, a znači da ne tražimo od Boga čudesa koja bi sama sebi bila svrhom. Ne tražiti od Boga čuda ondje gdje sami trebamo i možemo raditi. Ne očekivati čudo kod polaganja, recimo, ispita ako ne učimo. Ne očekivati čudesno ozdravljenje ako sami na njega ne pazimo. Ne tražiti slogu i mir u obitelji ako sami tomu ne pridonosimo. Da. Mi ćemo sada aktivirati našega Jozu Ćavara. Jozo, pročitat ćete nam jednu priču, poučnu tekst kako je Papa u Poljskoj prvi put došao, pa ćemo možda evo, o tome nešto i reći, pa čujmo to baš iz knjige. Za vrijeme prvog posjeta Pape Ivana Pavla II. Domovini Poljskoj, cijela se zemlja pripremala da ga što svečanije dočeka. Programom je bio predviđen i posjet njegovu rodnom mjestu Vadovice, gdje je papa bio i kršten. Tu se htio u crkvi krštenja pomoliti i zahvaliti Bogu na toj prvoj milosti, koje su slijedile tolike druge sve do vrhovnog svećeništva. Za taj papin posjet
posebno se spremala jedna stara gospođa koja je bila njegova učiteljica u osnovnoj školi. Na dan posjeta i ona je s ostalima čekala na pločniku pred rodnom kućom pape Karola Vojtile. Držala je u ruci cvijeće kojim je željela razveseliti papu kad je ugleda. Ona je već i prije toga dana živjela od tolikih uspomena koje su se redale u njezinoj duši dok se nadala tom nesvakidašnjem susretu. Međutim, kad je papa došao u Vadovice i njegov se svečani automobil pojavio u ulici crkve krštenja, toliko se mnoštvo ljudi natiskalo u taj mali prostor da se gospođa jedva održala na nogama. Tko bi je i primijetio? Njegova ga je učiteljica jedva mogla samo vidjeti, i to izdaleka. Nije mogla s njim porazgovarati niti mu se približiti. Razočarana, držala je sve svoje cvijeće u ruci dok su suze kapale niz obraze, jer joj se nada nije ispunila. Ali svejedno je bila sretna što je barem izdaleka mogla vidjeti svog učenika, danas papu Ivana Pavla II. Pripravu na taj papin posjet mogli bismo nazvati njezinim malim adventom. Živjela je od nade i vjere i vjerno se spremala. Možda je previše očekivala pa se razočarala, jer život često ne teče onako kako ga mi zamišljamo ili kako bismo htjeli da ga živimo. Eto, lijepo je to čuti, ovo iskustvo susreta pape s ovom svojom učiteljicom. Evo, sigurno nikad ne možemo predvidjeti što će biti s nama. Evo, govorili smo framate o ovoj pustinji i ovdje donosite i jednu prispodobu, priču o Charlesu de Foucaultu koji je bio u pustinji. Pa što se tamo događalo i koja je poruka tog njegovog boravka u pustinji? Možemo možda malo i dotaknuti tu priču. Pa evo, Charles de Foucault, kojeg spominjemo upravo i u knjizi, dobro je znati da je rođen 1858. u Francuskoj, a umro 1918. u Alžiru. Bio francuski vojni konjanički časnik, istraživač, kasnije i geograf. Potom katolički svećenik i pustinjak koji živi među Tuaregima u Sahari. To je jedan narod. Ubijen je 1916. i katolička crkva smatra ga mučenikom. Njegovo nadahnuće i spisi doveli su do osnivanja male braće Isusove među drugim vjerskim zajednicama. Dok ga je papa Benedikt XVI. 2005. proglasio blaženim. Naime, u jednoj oazi pomagao je gubavcima do izlječenja, gdje se i sam zarazio gubom. Na jednom mjestu je napisao: mora se ići kroz pustinju. Mora se u njoj boraviti da bi se primila Božja milost. Za mene pustinja ima nešto duboko usrećujuće. Tako je ozdravljujuće boraviću u samoći i pogledam u vječnost. Čovjek osjeća kako istina postupno sve više struji u nas. Kroz povijest znamo da su mnogi i velikani duha i misli povlačili se u tišinu i samoću, tražeći Boga i osobni mir. To je, kako vidimo i osjećamo i danas, u današnjem svijetu, potrebno, jer se Božji glas i poruka ne čuju baš u zaglušujućoj buci ulice, kafića, elektroničkih medija, televizije, računala, mobitela. Krasno. Naravno da kad vidimo takve ljude koji su nevjerojatno bili odani Bogu uz najveća iskušenja, ne možemo se odmaknuti od one pozicije u kojoj se našao i Abraham, praotac naše vjere, kojeg Bog iskušava.
Fra Mate, što nas zapravo danas uči taj serijal, taj događaj između Boga i Abrahama? Pa evo, upravo na drugu korizmenu nedjelju za prvo čitanje uzimamo odlomak iz starozavjetne knjige Postanka 15. poglavlje, odnosu Boga i praoca Abrahama. On naime živi na području današnjega Irana ili Perzije prije neki 3600 godina kao stočar bez stalnog mjesta boravka, na što dobiva obećanje od Boga da će dobiti zemlju u baštinu. Drugo jedno obećanje je da će imati brojno potomstvo kao zvijezde nebeske. Iako mu je žena Sara bila u podmakloj dobi, jedno i drugo izgledalo je nevjerojatno i gotovo nemoguće. Bog s Abrahamom sklapa savez i ističe se svojom vjernošću, te postaje praotac naše vjere i otac vjernika. Oboje su bili presretni s jednim sinom, ali Abrahama Bog u jednom trenutku stavlja na veliku kušnju da žrtvuje svoga sina Izaka, jedinca, na čemu se očituje Abrahamova poslušnost i vjera. S biblijskim riječima saznajemo o njegovom velikom pouzdanju u Boga, pa čitamo: povjerova Abraham Gospodinu i uračuna mu se u pravednost. Nagrađena je njegova vjera nakon velike kušnje. Vjeruje bez dokaza o povjerenju Bogu, što nije mogao provjeriti, jer bi to već bilo znanje na neki način. Unatoč svojoj ljudskoj logici, Abraham ne sumnja u Boga da će sve okrenuti na dobro. Što je za nas vjernik je velika poruka i pouka. Osobito kad se nađemo u bezizlaznim životnim situacijama. Ovdje sad možemo čuti jednu zanimljivu priču koja nas uči kako kad molim. Evo, baš danas mi jedna slušateljica pita, kaže, evo, molimo, a ne ispunja se možda naše očekivanje, a onima koji ne mole, kao nešto se ispunja. Pa evo, sad ćemo čuti jednu zanimljivu priču o cvijetu i leptiru i shvatit ćemo što zapravo znači ispravno prihvaćati Božiju volju, a ne samo naše očekivanja. Pa Vjekoslav Vinko Bagarić će nam to pročitati. U priči se pripovijeda o tome kako je neki čovjek zamolio Boga za jedan cvijet i leptira. No umjesto toga Bog mu dade kaktus i gusjenicu. Čovjek se ražalosti jer mu nije bilo jasno zašto je njegova molba bila pogrešno shvaćena. Potom pomisli, ah, Bog se već toliko brine o svijetu, i odluči više ne postavljati pitanja. Nakon nekoga vremena ode pogledati što se dogodilo s kaktusom i s gusjenicom, na koje je već bio sasvim zaboravio. Na njegovo veliko iznenađenje, iz neuglednog bodljikavog kaktusa izbio je veličanstven cvijet, a ružna se gusjenca pretvorila u prekrasnog leptira. Da, evo, to je ono što se često zbiva. Dakle, jedno možda tražimo i želimo odmah i sada, a Bog drugačije, dugoročnije funkcionira i gleda. Ali to se vjerojatno, Mate, ne može shvatiti dok se mi duhovno ne preobrazimo, da shvatimo kako Bog zapravo djeluje. Što zapravo znači to preobraženje koje je Isus, evo, imao na brdu zajedno sa svojim učenicima? Da, Bog kao utjelovljeno dobro uvijek čini dobre stvari i na dobar način. Čak i onda kad mi po ljudskoj logici držimo da se sigurno vara, jer bi mi učinili upravo suprotno. Možda ga zamolimo za nešto što držimo da će za nas biti dobro, ali dobijemo nešto sasvim drugo i suprotno. Unatoč svemu, imajmo u njega potpuno povjerenje. Možemo biti sigurni da će nam u pravom trenutku dati ono što nam je potrebno. Jer ono što želimo nije uvijek baš ono što nam je i potrebno. Bog odgovara
na naše molitve i zato mu se i dalje obraćajmo bez sumnji i mrmljanja. Prepuštamo li Bogu izbor u našem životu, imajmo povjerenja da će nam i darovati ono najbolje. Osobno sam se u to osvjedočio i u vlastitom životu. Iako nije sve išlo onako kako sam planirao. Unatoč svim problemima koje je život donosio, i dalje imam povjerenja u Božju providnost da On za sve zna i vodi na svoj način. Jer, kako se kaže, Bog piše pravo i po krivim crtama našeg života. Da, i neće nas ostaviti nikada siročad. Mi smo baš izabrali pjesmu od Ana Marije Šarić, Samo Isus može. Dakle, našu dušu i promijeniti, iscijeliti, napuniti. Mi ćemo čuti u pauzi ovog našeg razgovora tu pjesmu. S nama su, dragi slušatelji, u studiju fra Mate Tadić, Vjekoslav Vinko Bagarić i Jozo Čavar. Budite i dalje s nama jer ćemo ovako nastaviti promišljati, vjerujem, uistinu duboko poticajno za svakoga od nas u ovom svetom milosnom vremenu. Pa čujmo ovu divnu pjesmu. Thank you.
Evo, dragi slušatelji, nikome drugome nećemo se klanjati, to nam je Isus poručio, o tome smo nešto i govorili u onoj našoj govoru o pustinji, kad Isus kaže samo Bogu svom se klanjaj i njemu jedinome služi. Drago nam je da su s nama ovdje u studiju Fra Mate Tadić iz samostana u Tomislavgradu i dvojica franjevačkih trećara, muškaraca koji su članovi trećeg franjevačkog reda, svjetovnog reda, OFS-a skraćeno, Jozo Čavar i Vjekoslav Vinko Bagarić. Evo, mi ćemo sada čuti jednu priču o maski, pa evo Jozo, dragi, pročitajte nam to. Film pod nazivom Maska snimljen je po istinitom događaju. O 16-godišnjem dječaku imenom Rock Dennis. On je imao vrlo rijetku bolest koja je prouzročila da njegova lubanja i kosti lica budu duži nego što je uobičajeno. Posljedice te bolesti bile su užasno izobličeno i nagrđeno lice. Njegov neobični izgled, kad bi se pojavio u društvu drugih, izazvao bi kod nekih strah i čuđenje, a kod drugih posmijeh i izrugivanje. Prihvatio je svoj čudni izgled kao dio svog života, s kojim je trebao živjeti i provoditi svakodnevnicu. Jednog dana Rocky i njegovi prijatelji posjetili su zanimljivu izložbu u izložbenom prostoru njihova grada. Ušavši u jednu prostoriju, koja se zvala Soba ogledala, svi su se počeli grohotom smijati, jer su ogledala koja su se nalazila u toj sobi tako izobličila njihova lica i tijela da su se jedva prepoznavali. Okrenuvši se prema jednom od ogledala, Rocky je ugledao nešto što ga je jako prestrašilo. To ogledalo izobličilo je njegov čudni izgled u smjeru u kojem su se njegova glava i lice pojavili u normalnoj veličini, te su izgledali dojmljivo lijepi i muževni. Prvi put u životu Rockyjevi prijatelji vidjeli su ga u potpuno novom svjetlu. Oni su vidjeli izvana ono što je on bio iznutra. Istinski lijepa i draga osoba koja je zavređivala svu pažnju i poštovanje. Evo, zbilja jedno poučno štivo, ali Jozo, imate li vi nama još nešto ispričati na temu ove maske ili nekog vašeg iskustva? Pa imam jednu lijepu priču iz mog iskustva, a prije nego što je izrečem, ja volim čitati duhovnu literaturu i volim čitati Tomasa Mertona. On je jedan svećenik, trapist, koji piše prekrasne knjige, nešto kao naš Fra Mate. Uh-huh. I sad na jednom mjestu on kaže ovo. Kaže, kad mi je Bog pokazao ljepotu srca čovječijega, u koje ne može nikakav grijeh i požuda, ja sam tada kao svećenik donio odluku da ću kroz svoje propovjedi, kroz svoje knjige, ljudima govoriti o toj ljepoti srca čovjekova. I sad kroz tu lijepu misao meni se dogodila jedna prekrasna stvar sa jednom osobom koja ima poteškoće u razvoju. Evo ja ću reći njeno ime, to je Višnja Marinčić. Uh-huh. Ona je naša Tomislav građanka, ona je u kolicima, ali jedno čudesno stvorenje. Ja sam kod nje vidio tu ljepotu srca čovječijih. Ovako kad bi bile svibanjske ili listopadske pobožnosti, onda bi baka ili mama Višnjina nju dovodili na krunicu i na svetu misu. I mi bi se s njom uvijek lijepo upitali, malo porazgovarali i tako, dali bi joj čokoladu, bombone, onda bi drugi put ona nama uzvratila tako nekim darovima. I sad jednom zgodom ja razmišljam kako da iznenadim tu Višnju koja je malo drugačija nego svi mi drugi. I Bogu hvala što sam razmišlja o tome kako da je iznenadim. Ja zamolim njenu baku da mi da jednu fotografiju male Višnje, pošto ja eto malo onako samouk sam slikar i tako, da ja nju portretiram, ali da to bude tajna, da baka njoj ne govori što ću ja uraditi. Da.
Evo, ljepota je s ljudskog srca neizmjerna. I? I ja sam nekih 15 dana crtao njen portret. Ja imam mali atelje na svom tavanu. I tu se događale stvarno prekrasne stvari. Ja bi se probudio u 3 sata noću, probudim se, hop, popenjem se na tavan da doradim nešto još na slici te male višnje. Jer ona ima prekrasne oči. I sad došlo je vrijeme, posljednji dan svibanjske pobožnosti i ta slika je bila iznenađenje višnje. I sad nakon sve te misije mi idemo kod njene bake i zajedno s višnjom idemo na kavu i ja ću njoj darovati tu sliku koju sam ja naslikao. Evo tu sliku je vidio Vijeko. Vijeko je tada bio s nama. I sad kad sam ja darivao tu sliku višnje, ovo je možda glavna poanta priče, kad sam ja darovao tu sliku višnje, a ta višnja ima prekrasne oči, a u kolicima je, s poteškoćama je u razvoju. Kad je ona meni rekla, jo, Jozo, kako si ti divan gospodin. Evo ja sad nasmijem, ja sada morao zaplakati. Da. Ja sada kroz njene oči vidio dubinu njenog srca i njenu bezgrešno srce i dušu. I to je bio razlog moga plača i to se može povezati sa ovom pričom koju se ja iz Framatne knjige pročitao. Jer mi ljudi, da nam se nije dogodio istočni grijeh i ne znam ni ja tako stvari koje loše radimo, kad se primaknemo čovjeku i kad ga pogledamo, onako u dubinu njegove duše, Bože moj, koja je ljepota. Da. I koje je bogatstvo, i koje je bogatstvo u ljudskim životima. Da, zato i smo pozvani da donosimo to bogatstvo, te plodove. I donosi nam se i ta prispodoba o smokvi koja je plodna ili neplodna Framate. Pa što nas zapravo uči prispodoba o nerodnoj smokvi koja, evo, ne daje ploda, premda su ljudi s njom strpljivi i obrađuju je na dobar način. Pa, evo, na treću korizmenu nedjelju crkva nam predlaže izvješće iz Lukina evanđelja, 13. poglavlje, u prispodobi o nerodnoj smokvi koja u stvari je u slici predstavlja svakoga čovjeka. Naša zemlja je prostor u kojem smo od Boga posađeni kao smokva, da u svoje vrijeme prema svojim mogućnostima donosemo plod dobrih djela. Svima su nam dana potrebna sredstva i darovi za donošenje dobrih plodova i djela, čime izvršavamo Božju volju u svojem životu preko njegovih zapovjedi i sakramenata. U korizmenom smo vremenu u kojem sebi stavljamo tjelesne pokore u možda uzdržavanju od masnih i drugih djela u neke dane. Pokora je, možemo reći, ponajprije kročenje vlastitog tijela u nepuštanju da zlo i grijeh nama zavladaju i zarobe našu dušu. Pozvani smo ne dopustiti očima da pasu po predmetima ili vijestima koje bi nas možda mogli zavesti u stramputicu i grijeh, ne dopustiti ušima slušanje bljazgarija kletve bližnjega, ne dopusti jeziku da izriče gotovo svakidašnju psovku i kletvu. Na takav način postajemo ta Božja smokva dobro pripremljena da donese željene plodove i krijeposti u našem životu. Da, vjerujem da će biti ih plodova. Plodove ovog vremena su i naša kajanja, oslobođenje od grijeha. Zato evo, sad će nam Vinko predočiti jednu poučnu priču o pitanjima koje upućuju i ptice, koje zapravo upućuje ribica, pa potom i dječačić, tako redom. Pa evo, Vinko, možemo li to čuti? Hvala. Priča kaže da je ribica doplivala do svoje majke i upitala: mama, što je ta voda o kojoj toliko slušam? Majka joj odgovori: ti, luckasta ribice, voda je oko tebe i u tebi i ona ti dariva život. Priča kaže da je Medo dotapao k svojoj majci i upitao: mama, što je taj zrak o kojem toliko slušam? Majka mu odgovori: ti, luckasti medvjediću, zrak je oko tebe i u tebi i on ti dariva život.
priča kaže da je jedan dječačić došao svojoj majici i upitao: mama, što je taj Bog o kojem toliko slušam? Da, to je vječno to pitanje. Dakle, dok sami ne iskusimo, sigurno nećemo biti sposobni ni ostaviti se nekih loših navika, framate. Vrijeme nas ove korizme poziva ostaviti loše navike, loše stvari. Neki u tome uspiju. Evo imamo primjera ljudi koji zbilja prestanu nešto loše činiti i tako spoznaju Boga. Da. Pa možemo sa sigurnošću reći da se obraćanje događa na konkretan način u našem životu i nije to nešto apstraktno i neodređeno. Događaj obraćanja koji se treba neprestano odvijati kod svakoga od nas povezan je s donošenjem plodova. Tako u jednoj zgodi koju sam donio u ovoj knjizi pripovijeda se da je neki čovjek ubrzo nakon obraćenja susreo prijatelja i s njim započeo razgovor. Kad si se obratio, sigurno znaš mnogo o Kristu. Pritom ga je zapitkivao mnoge pojedinosti iz njegova života, na tom ovaj reče: to sve ne znam i zbog toga se sramim. Ali ovo zasigurno znam, još prije 3 godine bio sam pijanac i zadužen. Moja se obitelj nije mogla osloniti na mene, bio sam pred raspadom. Žena i djeca svake su večeri sa strahom očekivali moj povratak kući. A sada, otkako sam prestao piti, nema više dugova i moja obitelj postala sretna. Djeca me s radošću čekaju i svake večeri, to je sve Krist učinio za mene. Toliko znam o Kristu. Pa želim svima nama i svim slušateljima, neka se ovakva obraćanja dogode i u svakom od nas i među nama. Ne samo kod onih koji imaju problem s alkoholom, iako i zbog mnoštva ovakvih ovisnika mnoge naše obitelji trpe i spasajući materijalno i duhovno siromašenje s fizičkim i psihičkim zlostavljanjem. Na primjeru osobnog života svi smo pozvani u onome što nam najviše nedostaje i čemu smo gotovo postali ovisnici, mlaki i neuvjerljivi. Najlakši je i najpogodniji odgovor držati možda da nam nije potrebno obraćenje jer smo mi dobri. Jer to je potrebno možda našem susjedu, poznaniku, prijatelju, ali ne i nama samima. Naše obraćenje treba donijeti životnu promjenu i ne smijemo ostati poput neplodne i nerodne smokve. Da, bez roda nema ni uspjeha, ni u čemu, kaže, po plodovima ćemo ih prepoznati. Evo, čuli smo ovdje kako je ovaj čovjek spoznao Boga, kaže, ne znam o njemu informacije, ali promijenio sam se, nisam više pijanac. A što možemo čuti u jednom tek stasalom mladiću, Vinko? Evo ovako, tek stasalom mladiću došlo je na um: pođi u svijet, zar ne vidiš kako je pun zamamnih čari? Osamostali se i budi svoj gospodar. Što ćeš tu učamiti kod starog oca, kad se možeš nauživati u slobodi gdje nikoga ne moraš slušati i možeš raditi što te volja? Zamisli samo što sve možeš doživjeti s bogatstvom koje ti otac mora dati. Samo zatraži, jer svoje tražiš, imaš na to pravo. Sin odlučuje i odlazi u svijet. Ocu je teško što ga sin ostavlja. Zna da njegovo dijete u ludosti polazi krivim putem, zna da će završiti u bijedi i poniženju i da će požaliti zbog toga. On voli sina i ne želi ga žalostiti. Poštuje njegovu slobodu i ne prisiljava ga da ostane. Dao mu je veliko bogatstvo i otpratio s nadom da će se vratiti kad shvati da je pogriješio.
Da, evo Framate, ta prispodoba o odlutalom sinu ili milosrdnom ocu, ovisno je kako je gledamo, je značajna, jer mnogi danas lutaju. Pa koja je pouka tog odlutalog i konačno vraćenog sina? Pa evo, evanđelist Luka u 15. poglavlju za četvrtu korizmenu nedjelju donosi nam Isovu prispodobu o izgubljenom sinu, ili kako je još nazivamo, milosrdnom ocu. Na taj način prenosi svoju poruku istinu kako bi se ljudi lakše sve shvatili. Ovo je jedna od najljepših usporedbi o Bogu, u kojoj je otac prikazan kako oprašta rasipnom sinu koji se odmetnu od njega, grli ga, prima svečano u kuću i veseli se njegovu povratku. Na takav se način i Bog, koji voli ljude, kao svoju djecu veseli svakom pokajanom griješniku koji mu se vraća. Grijesi nas udaljuju od Boga, zato nam je svima potrebno znamo pomirenje i povratak Bogu, što se događa na osobit način u korizmenom vremenu, sakramentu ispovjedi, na što smo svi pozvani. Da. Pitat ću ja sada i u našu dvojicu ovdje, Franjevačke braće, Vjekoslav, Vinka i Jozu. Živite u svijetu svaki dan i radite, krećete. Svi imali puno odlutali i kako pomoći ljudima da se vrate, da dođu do Boga? Zapravo, kako ste vi dvojica iskusili možda Boga i kazali, ovo je moj otac, tu mi je najbolje? Evo prvo može Vinko, pa će i ovo. Evo Mario, ja ću nastaviti tamo gdje sam stao. Da. Meni je to sve krenulo s Međugorjem, poznam Fraslavka, dragog našeg pokojnog Fraslavka. I u to vrijeme ja sam doživljavao neke fenomenološke doživljaje, kasnije to prestalo. Jedne večeri u noći oko pola jedan, baš kao Blaise Pascal što opisuje ono vatra, radost, mir. I onda počnu suze teć, suze radosnice, suze pokajnice za sve grijehe koje sam u životu počinio. I te suze su nastavile kapati 3 godine, jer taj period postoji kad se mora to okajati. Mada, što kaže Sveti Franjo, sve do kraja života moraš okajavati svoje grijehe. Kasnije, s jedne prigode, učinila situacija, došle su posmrtni ostaci male Terezije u Tomislavgrad. Puna je crkva i puno je vani bilo. Ja sam u Vepricu napravio životnu ispovijed zahvaljujući Međugorju, sat i pol, i nisam se pričestio. To je nakon 17-20 godina prva moja pričest. Ja stojim vani, puno je naroda, ja sam negdje u sredini. I fra Gabriel Mioč, pozdravljam ga, dolazi i meni prvo on donosi Isusa. I to je za mene bio neki znak. Kasnije sam se bio i umislio da sam dobio dar trpljenja i tako nešto. Evo, pa dobro, lijepo ima dar trpljenja. A Jozo, vi? Ovako, meni je najljepši trenutak života bio kad je meni Bog očitao moje slabosti i grijehe. Zanimljivo, ja sam tada bio jako sretan, jer nisam bio svjestan stvari koje sam možda pogrešno radio. I s tom spoznajom ja sad kad iđem u svijet, kad iđem među ljude, ja kao da ih razumijem. Život nije lagan, život ima jako puno problema, jako puno je neznanja među nama, jako puno ideologija, jako puno je krivih nauka i nije lagano živjeti. Ali kad čovjek spozna svoju ljepotu, ono kad smo govorili o maloj višnji i tako o ljepoti njenog srca, bez obzira na grijehe u kojima mi jesmo i u problemima u kojima jesmo, ako to malo odmaknemo, idemo ka središtu čovjekom, ka njegovom srcu, vidimo tu ljepotu koja može da iziđe na površinu naših života, naših bića. I stvarno u svijetu ima puno i nelogičnih stvari i grijeha, ali u ovom svijetu ima puno i ljepote. I Bogu hvala što ja malo drugačijim očima sad gledam i na grijehe svijeta i na problematiku ljudi, jer ljudi su čudesna stvorenja.
Da, još nešto će Vinko dodati, pa će onda čućemo u priču o afričkom selu. Evo, Framar je, ja sam zaboravio reći, u brzini sam preskočio, sarkofag sa kostima male Terezije, išao kroz crku, Francuzi su ga nosili i to je toliko teško, to je užasno teško. I fra Gabriel je zavapio, pomozite! I od telkog mnoštva samo moj brat Krešo i ja priskočimo i ja sam to nekako umislio kao neku veliku milost. Pa dobro, sigurno je milost nositi ostatke, relike, svetice. Isto dubok vjernik, mi smo štovatelji Kraljice Mira, volimo Međugorje i tako, on ima te fenomenološke neke situacije i zamolio me da vam pročitam gospinu poruku Mirjani od 2.11. To je kratko. Zato pozivam vas, apostoli moje ljubavi, vi nastojte gledati do samoga dna u ljudska srca i tamo ćete sigurno naći malo skriveno blago. Gledati na taj način je milosrđe nebeskog oca. Tražiti dobro čak i tamo gdje je najveće zlo, pokušati shvatiti jedni druge, a ne suditi, to je ono što moj sin traži od vas. Hvala. Da. A evo sada idemo do Afrike u jedno afričko selo. Dobro. U jednom afričkom selu urođenik je jutrom našao maloga orlića u svom dvorištu. Neiskusan u letenju, pao je iz gnijezda i dospio najprije na krov najbliže kolibe, gdje se zapleo u trstiku, odakle se teškom mukom oslobodio, ali nije imao snage poći dalje. Čovjek ga je uhvatio i ubacio u kokošinjac među svoje kokoši, misleći da će to biti najbolje rješenje. Orlić se u svemu prilagodio kokama i počeo s njima kljucati zrna i prpati se po zemlji tražeći crviće da utaži glad. Jednog dana selom je prolazio misionar i u razgovoru se načas zaustavio u urođenikovu dvorištu. Veoma se začudio kad je vidio da se među kokošima neprestano gega i mali orlić. "To je mali orlić," povikao je glasno, na što se njegov sugovornik nije ni najmanje uznemiravao. "Zar ne vidiš da ima orlovski kljun, kandže i jaka krila? Ali on je sada obična kokoš," dodao ravnodušno čovjek. "Ne," povikao je misionar, "orlu nije mjesto u kokošincu, nego u visinama." Potrčao je i uhvatio orlića, te ga ponio sa sobom u brda. Počelo je dugo i mukotrpno vježbanje. Kad bi ga bacio u zrak, on bi zamlatarao krilima i brzo se spustio na zemlju. Njegova krila toliko su otežala da nije mogao letjeti. Ipak je znao da su ta krila stvorena za let, širio ih je pod krošnjama visokog drveća i vježbao. Išlo je teško. Orlić se svaki put vraćao na zemlju. Orlić ni nakon svih pokušaja nije uspio poletjeti. Tada ga je misionar ponio na sam vrh planine, podignuo uvis i glavom usmjerio prema suncu. "Gledaj gore, gore na plavom nebu, tvoje mjesto." Bacio ga je uvis, a orlić je mahnuo krilima u jednom trenutku, ispustio oštar krik, pravi orlovski, podignuo se i odletio u visine. Da, letjeti u visine, ali ne može se, Framate, letjeti u visine dok se ne dođe u svoje dubine, dakle u naše kajanje, u to milosrđe, jer tako imamo divne iskustva s Isusom koji prašta onima koji se kaju, koji nariču nad svojim grijesima. Kako, Framate, pristupiti to milosrđu i praštanju? Pa evo, upravo o toj temi razmišljamo na osobit način na petu korizmenu nedjelju pred svjetnicu. Crkva pred vjernike preko izvješća Ivanova evanđelja 8. poglavlju o ženi koja je uhvaćena u preljubu stavlja govor o Božjem milosrđu i praštanju. Kroz ovu zgodu ističe se da Bog nikada ne osuđuje griješnika, nego samo grijeh, a čovjeku želi pomoći, želi ga podići, obnoviti, uputiti u novu i ljepšu budućnost. Na to smo upravo i mi ljudi pozvani da ne osuđujemo, nego budemo suosjećajni s drugima. Da se pomažemo, da se utopljeni potpuno ne utopi, nego da mu pružimo ruku pomoćnicu. Naš Otac Nebeski želi da onima koji su zaboravili
koje dostojanstva imaju po stvorenosti, pomognemo to otkriti u samom letu u visine. Upravo slično kao ovaj misionar u priči. Bog nas je sve stvorio za visine u vječnosti, a ne za prizemnost kokošinjca. Kako nas i ova priča poučava. Za let smo stvoreni i nebo je naša domovina. Isove riječi, ženi preljubnici, idi od sada više nemoj griješiti, svima su nam podsjetnik u korizmi. Ne trebamo se mjeriti s drugima, niti ih osuđivati, nego biti zahvalni što nas Bog kao milosrdni otac oslobađa od naše griješnosti, a ne prebirati po tuđim pogreškama. Ovom zgodom Isus nas ima daje lekciju da ne ispitujemo tuđe savjesti, nego svoju vlastitu. Da ne upiremo prstom na tuđe grijehe, niti da ih ispovjedamo, nego u vlastite, kojih imamo i previše. I upravo u ovom korizmenom vremenu pozvani smo upoznati Isusovo milosrđe koje je spasilo život ženi u preljubu, a spašava ga i nama kad sagriješimo i kajemo se. I svi smo pozvani kao vjernici za osobitu vrijednost isticati brat i obitelj, koji se osobito u posljednje vrijeme u društvu toliko napadani i neskriveno se radi da ih se ospori i uništi. Da, sigurno početak našeg obraćanja je osjećaj da nam je oprošteno i te riječi što upravo vi kažete, što Isus kaže bludnici, idi ne griješi više. Pa poslušajmo detalj o jednom obraćanju jednoga čovjeka. Jozo nam to kazuje. Postoje mnogi ljudi koji su u svome životu doživjeli obraćenje kada su se najmanje nadali. O tome svjedoči i obraćenje Luisa Wallisa, generala, diplomata i književnika. On je odlučio napisati knjigu kojom će dokazati besmislenost kršćanske vjere i da Isus nikada nije postojao. Kad je napisao 4 poglavlja, zapao je u mučno stanje. Proučavajući i ispitujući činjenice, došao je do zaključka da je povijesni Isus u stvarnosti postojao i živio. Nakon velikih unutarnjih borbi, shvatio je da Isus nije bio samo povijesna osoba, nego Sin Božji i Spasitelj svijeta. To ga je potreslo i prvi je put u životu počeo moliti. Vapio je Bogu da mu oprosti grijehe. Gospodin je uslišio njegovu molitvu, te je on postao katolik. Rekao je ovo: nakon svih stramputica upoznao sam uskrsloga Isusa Krista. Potom je preradio prva 4 poglavlja započetog romana, dovršivši priču, stvorio je svjetski poznati roman po kojem je snimljen i popularni film Ben Hur. Divno. Mi ćemo sad od ovog trenutka pozvati naše slušatelje. Vi možete staviti slušalice koji niste u studiju. S nama se, evo, dragi slušatelji, ovdje u programu emisije Agape, fra Mate Tadić, potom Vjekoslav Vinko Bagarić i Jozo Čavar. Vjerujem da se imate i vi želju uključiti u našu emisiju, nešto reći našim gostima ili ih nešto zapitati, prokomentirati. Slobodno nas možete pozvati, javiti se i, evo, čuti i one koje nekad čujete u našem programu kao slušatelje, a sad su s nama ovdje u studiju. Broj našega telefona je 036 653 581. Pozivni broj za Bosnu i Hercegovinu je 00387. Dakle, 036 653 581. Eto, lijepo je vrijedno bilo da smo uistinu učili kako, evo, uzimati svoje odgovornosti, svoj križ,
Na početku smo emisije čuli kako je Framate prošao tešku bolest, toliko operacija, toliko tih opakih virusa, opet se evo nije predao, ostao je raditi, živjeti i uporan biti kao što piše i na ovoj njegovoj knjizi. Eto, slobodno se telefonski javite, već su neki pisali, ja ne mogu sve iščitati, ponešto gledam dok razgovaramo. Jadranka Vlašić, jedna vaša franjevačka trećarica, vas pozdravlja i raduje se da ste ovdje i kaže toliko puta vas čuje u vašem javljanju. Potom jedan Emilio Perić iz Mostara kaže neku lijepu misao Framate za korizmu. Evo Framate, pa puno smo tih lijepih misli rekli, pa ima li neka još dodatna za korizmu ovome mladiću? Što bi mu rekli da treba činiti? Pitao Emilio, pa ima li neka još riječ za korizmu? Ili je sve što ste govorili dovoljno? O postu, moliti smo govorili, a za mlada čovjeka. Što bi trebalo u korizmi raditi? Pa evo, iz svog iskustva mogu reći, što se tiče i naših problema i križeva u koje možda imamo i u koje upadamo, najvažnije je prihvatiti. Jer dokle god se borimo s tim, dokle bit ćemo nezadovoljni, trebamo prihvatiti. S tim živjeti, raditi koliko možemo. Da, možda je to upravo oznaka današnjeg suvremenog čovjeka. Ono što ima, ne znam, vrijednost, a kad dođe križ, ne zna ga na pravi način prihvatiti. Da. To je to, znati cijeniti svaki trenutak. Evo, vjerujem da će slušatelja biti, da nisu svi pozaspali, slušaju nas kroz ove naše meditacije, rekao bih i promišljanja. Slobodno se, dragi slušatelji, javite, kažite što god želite našim dragim gostima. Ovdje ste mi donijeli jednu lijepu još knjižicu dodatnu, Zdravo je pucati od smijeha, sa posvetom, dragi fra Mario, više humora, manje tumora. A onda je Vinko rekao da vam je i Frante Vučković neki tekst dao, pa možemo li taj tekst čuti sada? Evo? Pa evo, ako mogu reći, tu je pjesma od našeg dragog Enesa Kiševića, našeg velikog hrvatskog pjesnika. Zove se Prahu koji jesam. Ne brišem više prašinu s knjiga, niti ih otvaram. Radije otvaram oči. Uza svu naobrazbu koju stjecah kroz život, nikada nisam posumnjao u tvoju blizinu. Samo bih se ponekad, kroz smiješak gladnih misli, upitao. Ti koji hraniš svjetlost da bi svijet progledao, ti koji hraniš zemlju da bi zemlja nas hranila, reci mi, od čega ti sam zapravo živiš? Što blaguješ? Što sanjaš? Čemu se raduješ? A onda bi se na jednom sve moje neznanje skupilo u smiješak, u gugut, u šutnju, kad bih i najmanjom porom svoga bića očutio, da ti jedini nikada ništa ni od koga nisi tražio, nego si oduvijek samo davao, davao, davao i daješ. I davanjem svojim sam sebe hraniš. Jer kad bi samo jedan dan prestalo tvoje darivanje, ni tebe, ni svijeta, ni knjiga, ni praha ovoga moga, na njima ne bi bilo. Da, krasno. Mi ćemo reći, to sam zaboravio, jednu ćemo knjigu darovati našim slušateljima, ko se od njih javi, pa ćemo nekoga od njih nagraditi, pa ćete vi trojica poštom poslati tko bude dobitnik te knjige, zbilja vrijedne, bogate, pregrištom ovakvih lijepih primjera i detalja. Dakle, možete zvati 036 653 581 pa ćete moći lijepo štivo čak dobiti od nas. Evo ovdje piše jedna zanimljiva pošalica, kaže nastavnik, pita Pericu kad je vrijeme branja jabuka. Kaže Perica, kad susjedi nisu kući. Evo, lijepo je držati tu radost. Evo, vi sjedite Svetog Franju i on je uvijek govorio o franjevačkoj radosti i ozo. I bez obzira što je vaše, rekao bih, govorno stanje, onako mirno, vi imate stalno osmijeh i radost na licu. Pa je, biti
produhovljen, biti duhovit, to je nešto jako lijepo. Sjećam se, nama je profesor Ivančić, kad smo bili na studijima hagioterapije, i onda ne znam zbog čega ja i Vijeko smo njemu bili zanimljivi, i onda je nama zadatak bio da njemu napišemo lijepih anegdota, priča iz naše Bosne i Hercegovine, i onda bi on to lijepo ukomponirao u duhovna predavanja. Uh-huh. Znači, humor može biti jako produhovljen i on čovjeka opušta da nije zategnut, da nije zabrinut. Da, evo su baš lijepe šale. Imamo dva telefonska poziva. Primit ćemo i halo. Halo, tko je s nama? Halo. Izvolite, tko je... Dobro veče, Bog. Vama isto. Kata Augustinović iz Travnika. Dobro nam došli, Kata. Imate li što reći našim gostima? Pa imam jednu viziju koju sam imala u snu. Recite, sam bila u izbjeglištvu. Dobro, stišajte malo radio prijemnik jer čujemo vas dva puta. Stišajte radio dobro, ili televiziju. Dobro. Pa ćete mu vas ljepše čuti. E, tako. E. Alo. E, recite. Da vam ja ispričam moj jedan doživljaj sa Isusom. Bila sam u izbjeglištvu. I na balkonu sam vidjela konjanika sa zlatnim tjemenom. Uh-huh. I pitala sam jednog svećenika šta bi to moglo biti. Da. I on je rekao, kad sam bila u Ovčarevu na svetoj misi, koja uh-huh. se slavi kod nas u Travniku, on mi je rekao da je to bio Krist, Bog. Da, evo mi to ne možemo procijeniti, vaše iskustvo, duhovno nutanje, pa evo nek ste ga izgovorili, hvala vam lijepa, svako dobro. A ću dobiti knjigu. A knjigu, evo vidit ćemo kasnije, ćemo vas na kraju emisije ćemo vas prozvati pa uzeti adresu. Halo, idemo dalje, halo. Hvaljeni su s Marija oče. Uvijek je, dobro došlo. Lijepa priča, evo jedno javljanje iz Banja Luke. Pa ja kažem uvijek lijepi posticaj i za korizmeno vrijeme i da je malo opuštenije kao što imate taj ton u vašim emisijama. E pa mislim da zaista svi moramo da radimo na tom svom obraćenju i da zaista traje cijeli život. Pa eto, ja sam imala prelijepi nadnaravni iskustava, što se kaže sretanje živog Krista. I ne znam je li i ovo vrijeme i prilika da se podijeli nešto s njima, ali zaista u ustrajnim molitvama krunice, večernje krunice teškog života, beznađa ovog rata ovdje i tako, bila sam na drugom kontinentu sama s djetetom, doslovno nigdje odsječena od porodice, od svega, ali ne od Boga. I onda jednostavno došao i taj moment kad je jednostavno i živi Krist objavio sebe u jednom momentu života. I hvala mu. Valjda je znao, ja mislim da je vjerovatno znao da ću u budućnosti mnogo puta morati da skupim hrabrosti, pa da idem dalje, pa da vjerujem, da ne izgubim vjeru, a i da svjedočim za njega. Eto, to je to. Dobro, hvala vam lijepa, pozdrav vama Banja Luci, kaže nam Jure, dva poziva čekaju. Halo. Halo. Izvolite, tko je sad s nama? Hvaljen Isus i Marija, ovdje Marija. Dobro došli. Zovem iz Dubrovnika i samo bi rekla koja ljepota duše svećenika koji približava Boga u našu svakodnevnicu, koji nam donosi na tako jedne poučljive crtice i života i prispodobe. Prekrasno. Večeras samo mogu reći, ljepota vaše duše je odraz kada smo sa Gospodinom. Da. Toliko sam osjetila tu radost pričajući kako se tako radosni, veseli. Eto, hvala Gospodinu na tome. Eto, ja to ovdje doživljavam, kažem, ne samo da su oni veseli, nego su mi donijeli, evo Jozo, jednu rečenicu za ovu. Hvala vam. Evo Mario, pozdravljam sve ljude koji nas slušaju, a koji nas i ne slušaju, cijeli svijet pozdravljam,
A na poseban način pozdravljam trećare naše. Ajde, lijepo. Smo ja i Vjeko trećari. Divno. Evo, ja bih pozdravio cijeli svemir, čovječanstvo to. I sve okolo. I kao što je rekao Pierre Teilhard de Chardin, sve što je Bog stvorio doživjet će konsekraciju i divinizaciju, to jest posvećenje i pobožanstvenjenje. Mi smo pobožanstvenjeni i muslimani, i židovi, i hindusi, i katolici, i svi ljudi, radujte se. Eto, baš lijepo. Primit ćemo još poziva, pa će biti prigoda i za vašu završnu riječ. Halo? Hvaljeni su si Marija. Uvijek je, dobro nam došli. Tko je sad s nama to? O telefon Ružica iz Minhena, lijepo vas pozdravljam, dragi fra Mario. Hvala. I vaše drage goste. Evo tu. Samo vam mogu reći da ste pravi veliki dar Božji, da je bilo predivno vas slušati i Bogu hvala za sve vas. I eto, ništa drugo, prelijepo i presretna sam i uvijek kažem imamo toliko, toliko, toliko divni, predivni, dragi, dobri ljudi. Bogu hvala na vama. E, hvala i vama za te riječi. Evo Jozo, htjeli ste još nešto možda kazati? E, ovako, ja sam htio reći jednu lijepu stvar koju je izrekao naš profesor pokojni Tomislav Ivančić. U jednom trenutku, on kad je nama imao ta predavanja iz hagioterapije, kaže: vratite se u odaje svoje ljepote. I evo, korizma je lijepa prilika, lijepo vrijeme. Bog nam daruje to vrijeme da se vratimo u odaje svoje ljepote. Jer u odajama naše ljepote čeka nas Bog, čeka nas Isus Krist. Pa eto, ja želim svim ljudima da se vrate u odaje svoje ljepote, a to je njihovo srce. Jer čovjek je na sliku Božiju stvoren i čudesno je lijep. Mhm. Dobro. Kad su Bog i čovjek u onom prvobitnom ambijentu šetali ruku pod ruku za laganog povjetarca, svaki dan, jednog dana, nema Adama. Bog pita: Adame, gdje si? Ma kaže: evo, ja se sakrio jer se pobojah, jer sam gol. Ma jeli, molim te, pa ko ti otkri da si gol, ja da ne bio. I onda pozivam čovječe, vrati se u prvobitni ambijent. Da, ili obuci hlač. Evo, on je da isto kaže, kad ste govorili malo prije, blagoslivam cijeli svijet, ja sam otvorio baš jednu zanimljivu šalu, večernja molitva jednog dječaka. Kaže, jedan dječak je molio: dragi Bože, blagoslovi sve ljude na svijetu, osim učitelja koji me je povukao za uši, prodavača banana koji mi je podvalio trulu bananu, i onoga koji je izmislio sapun. Očito se nije volio prati. Fra Mate, približavamo se kraju ove emisije. Što želite još vi za kraj reći svima koji su bili uz nas i koji nas slušaju? Pa, hvala svima što su bili večeras s nama. Evo, pozdravljam sve slušatelje poštovane i prijatelje, oni koji me poznaju. Želim svima Božji blagoslov i možda u ovom trenutku mislim i idu prema jednom mom profesoru iz mog rodnog mjesta, Ante Pašali Džinda, koji se nalazi baš u stanju kome u Zagrebu, pa evo, preporučujem ga svima u molitve. Da, i molit ćemo i vi na putu do Tomislavgrada, imate sat vremena vožnje i više sati, 15, možete izmoliti bar jednu krunicu. Hvala i vama, Jozo Čavar, hvala Vjekoslavu Vinku Bagariću, hvala vam što ste donijeli vedrinu, veselje, franjevački duh, jednu novu evangelizaciju. Bog vas blagoslovio. Hvala Bogu, hvala. Mi ćemo zamoliti nakon emisije Katu iz Travnika da nam se javi, pa ćemo Kati poslati poštom ovu jednu vrijednu knjigu. Dakle, možete nas Kate nazvati, preuzet ćemo vašu adresu kako bi vam mogli poslati knjigu. Dragi slušatelji, ovu emisiju moćete čuti i subotom noću na Nedjelju u 3 sata i 15 minuta, potom na privatnoj radiopostaji Plus iz Posušija i naravno na web portalu naše radiopostaje ovdje u Međugorju i na fratar.net. Hvala fra Mati Tadiću, još jednom i njegovoj dragoj ekipi, Bog vas blagoslovio. Programski realizator bio je naš Jure Vasilj, a ja sam fra Mario Knezović. Do idućeg puta, svako vam dobro i do slušanja.
oganj dođoh baciti na zemlju, pa što hoću ako je već planuo. Ali krstom mi se krstiti i kakve li muke zame dok se to ne izvrši. O, ti cijeno neprocjenjiva, patrena čežnjo moga spasenja, što u grudima si od ljubavi bujala, usmiraj ušla kad si se za nas prolila. O, ti cijeno neprocjenjiva, patrena čežnjo moga spasenja, što u grudima si jagančevi bujala, usmiraj ušla.